Udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Ogranak Petrinja, klub policije 91. osnovana je 2008. godine, a okuplja prvenstveno bivše djelatne i pričuvne pripadnike ratne policije Petrinja. Suborci iz ratnih dana okupili su se kako bi čuvali sjećanja na teška ratna događanja i promicali istinu o časnom, obrambenom i oslobodilačkom Domovinskom ratu. Čuvanje trajne uspomene na poginule, nestale i umrle pripadnike ratne policije Petrinja i sve hrvatske branitelje jedna je od zadaća koje su si postavili i koju uspješno izvršavaju. Kao što su u ratu članovi udruge Dobrobit domovine stavili ispred vlastite sigurnosti, ni sada nisu zaboravili na dobrobit zajednice. Tijekom 15-godišnjeg postojanja i rada klub policije 91. ostvaruje više od 10.000 sati volonterskog rada pri osiguranju javnih događanja različitih organizatora. U nesigurnim danima nakon potresa odmah su priskočili u pomoć djelatnicima Pučkog otvorenog učilišta Hrvatski dom Petrinja, Petrinjskog radija i Gradske knjižnice i čitaonice Petrinja, te im pomogli pri uspostavi ponovnog rada. Zbog volonterskog angažmana i djelovanja kojim doprinosi zajednici, Gradsko vijeće grada Petrinje dodijelilo je udruzi dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Ogranak Petrinja, klub policije 91. javno priznanje nagrada grada Petrinje.